Dobro jutro, balkanski dnevnici. Noćas, sljedeću noć, u pola pet ujutro imat ćemo lunarnu eklipsu. Ona se događa kad imamo puni mjesec, a imamo ga sad u ribama. Pogledajte si u natale da li imate na 25 riba nešto. Znači, točno na 25 riba. Lunacije se događaju blizu ose čvorova, što je sad slučaj, to je sad ova sezona eklipsa, ako imate u natalu kvadrat sunca i mjeseca, opoziciju, znači rođeni ste na puni mjesec, ili imate konjunkciju sunca i mjeseca, znači da ste rođeni na mladi mjesec, može biti da ćete osjetiti ovo malo jače. Neki ljudi ne mogu spavati ili im se nekakve slike vrte po glavi. Dovoljno je da samo obratite pažnju. Znači, tu se ništa ne radi. Za eklipsa smo tiho, meditiramo, spavamo. Meni je ascendent u ribama, tako da se ja trudim spavat čim više, pa malo kasnije snimam. I to je nekakav portal koji nas vodi u prošla sjećanja i nekakve buduće živote koje mi sad imamo priliku malo popraviti. Jer stvari je u tome da ako imate nekakav trigger, to je samo pokazatelj da je to mjesto gdje još niste slobodni. Samo obratite pažnju. Budite si dobri.